Pada. Point, point. Da imamo koliki od vas ste uh, u svom kršćanskom životu dobili proročku riječ od Boga? Ikad. Ok. Vi niste nikada. Jeste, pa šta niste digli ruku? Da vidimo ruke gore koje ste dobili. Hoću da vidim. Ok. Sad jedno drugo pitanje. Koliki od vas se krećete u smjeru tog proroštva molili ste više za to i živite danas u svjetlu tog proroštva koliki ne kako vi lažete ljudi pa to je nevjerojatno je ste znali da je laganje grijeh ne pa da ajde mile je prije rekao da da bog ulazi kroz proroštvo također u našu da vam kaže jednu stvar Sva, koliko smo puta kad smo hodali po gradu osjetili idi ovdje ili idi kod onog ili nazovi onog kasnije ću posjeću to su abortusi jer da si otišao tamo kad je Bog rekao ko zna gdje bi te to odvelo to su sve duhovni abortusi i zbog toga ono što, što kaže Mile stvarno ja vjerujem da ljudi ostavno zarobljeni previše pametnjakovića u crkvi kako je to, zato je dosadno, razumijete, jer su ljudi prepametni. Ne dopuštaju ludost u svoj život. Kad ti Bog nešto kaže, idi tamo. Ono. Ali kad je neko u problemu, odmah savjetuju. Svima, joj, koja katastrofa. Bravo, mile, super. Završuje se isceljenjem od, od, evo, od voje koje je voje doživio. A to je ono što nas očekuje druge nedelje. Znači, druge nedelje je tema božansko iseljenje i oslobođenje. Da, da, to ćemo podijeliti da. Znači ja ću samo to ukratko spomenuti šta nas očekuje ovaj tjedan i drugi tjedan zbog toga što moramo imati broj ljudi. Prvo ću vam nešto reći o, o, o pashalnoj večeri, šta planiramo, kako planiramo, zašto planiramo. Dakle, vi sami znate da Isus slavio Pasku sa svojim učenicima, jel' tako? Mi ćemo slaviti Pasku sa naglaskom na mesiju jer je Isus naše pashalno janje. Da li netko znaš, znači paska znači proći pored ili proći mimo, mimo nekoga. Ono što se desilo je da su izredci namazali dovratnike, nadvratnike svojih kuća krvlju, janjeta, i kada je duh smrti prolazio egipatskom zemljom, gdje god je kuća bila označena s krvi, duh smrti je prošao pored te kuće i nije ušao u tu kuću. Nije imao vlast, nije imao autoritet na tom kućom nije posijao svoje vlastito sjeme u tu kuću i nije donio ubojstvo u tu kuću. Sve ostale kuće koje nisu bile označene krvlju, izgubili su svoje prvorođence. Ok, naše pasalno janje je Krist. I zbog njegove krvi, da vam kažem jednu stvar, smrt prolazi pored nas i nema pravo ući u nas zbog njegove krvi. Osuda prolazi pored nas i nema pravo ući u naš život. Krivica prolazi pored nas, nema pravo ući u naš život. Ni bolest, ni slabost, ništa od svega toga nema pravo ući u naš život. Jer je naše pasalno janje krist. Sad ono što mi želimo je da proslavimo pasalnu večeru sa svim onima koji to žele, zajedno obiteljski, sa djecom. Ne, znači samo za odrasle I djeca. Svi su uključeni u pasalnu večeru. Naravno, vi ćete se potrujiti da vaše djeca budu barem jedan dan fina, pristojna i kulturna. Sat i po vremena. Vi mislite da jesu, ali oni urlaju, skaču. A mi želimo da vaša djeca budu na vašim koljenima i da prate ono što će se događati. Jer bi htjeli da svi imamo iskustvo te pasalne večere. Dakle, vrlo kratko, mi ćemo, to inače zna traje po 3-4 sata, mi nećemo ići duže od negdje 45 minuta. Najviše do sat vremena sve zajedno. Ali negdje 45 minuta otprilike. Znači, ispred svakog će biti tanjur sa pet vrsta hrane. To su sve simbolička hrana. I onda ćemo proći taj, recimo, na primjer imate rukolu. Na primjer stavi se rukola, malo rukole. I onda neko pita, a zašto sad jedemo rukolu? I onda ovo je odgovara zato što je rukola gorka, ne mogu ni ja, da, ne mogu ni ja zato što je gorka. A zašto je jedemo? Zato da se sjetimo kako je ropstvo gorko i kako je gorko živjeti u ropstvu. Znači to, to su načini gdje i djeca može, e sad neću jedi i vidi šta znači kad si rob. A onda pojedeš poslastica, zašto sad jedemo tu poslasticu da se sjetimo kako je slatko kad nas Bog oslobodi? da nam ostane slada kokosa, To je ono što ćemo mi otprilike negdje u sat vremena napraviti. Međutim, potrna nam je za tu večeru, potrna nam je janjetina. I sad, da bi znali koliko će nas bit i da zajedno između sebe skupimo ko nema, skupit ćemo za njih, nije problem. Nećemo raditi nikakve večere. To su mali komad, svako će dobiti komadić mrkve, komadić ovog, komadić onog, tri čašice vina od gospodnje večere, i tako sve ono što, što inače ide uz tu večeru i sve ima svoju simboliku, čitat ćemo iz pisma, govorit ćemo o onom zašto to i blagoslovit ćemo svaku tu hranu i njez, njezino značenje, a jedna stolica ostaje prazna kad se slavi pasalna večera za Iliju jer su oni čekali da dođe prorok Ilija koji će navjestiti, koji će navjestiti Krista Mesiju koji će dovesti i urediti stvari i dovesti stvari u prvobitno stanje. Mi ćemo također pustiti jednu stolicu praznu opet da dođe Ilija ali ne Ilija koji će navijesti prvi kristov dolazak nego da dođe proročki duh među nas da mi, mi postanemo Ilija posljednjeg vremena ljudi koji će navijesti drugi kristov dolazak pustit ćemo jednu stolicu i na nju ćemo napisati dođi duše sveti među nas na tu večeru i zapuši da postanemo crkva posljednjeg vremena ja vjerujem da će biti super to je petak sve ćeš dobiti informacije, bez brige. Bolje razmišljaj o janjetini sad nego u koliko sad. Šalim se. Ne, nego ćemo se svi zajedno dogovoriti, dat lovu pa ćemo kupiti. Neko to treba je pripremiti. Sve će detalje tehničke lako dogovorimo kad znamo koliko će nas biti. Ako nas bude premalo, mi ćemo svakako to obilježit nekoliko obitelji kod neko kući. Tako da zbog toga nam je bitno. Ako niste zainteresirani pazite to, nigdje ne piše da mi moramo obilježavati. Naravno. Na, za nas je bitno da mi razumijemo šta se desilo, ali mi to želimo obilježiti. Ko želi dobro, ko ne želi ne mora. E, petak to je drugi petak, ne ovaj. Govorimo o onom tjednu iza za vas koji će to opet pitati i možda doći ovaj petak. Dakle, u četvrtom mjesecu. subotu slajmo beskvasne kruhove. Isus je žrtvovan u petak. U subotu on je već bio u grobu. Beskvasni kruhovi označavaju sveti hod sa gospodom, jer je Isus kruh koji dolazi od ozgo. On je čak i rođen u Betlehemu. Betlehem, kuća kruha. Isus je beskvasni kruh. I interesantno je kako je Isus rekao, čuvajte se kvasa, znate ono, a za pashalnu večeru je fora jer se stavi kva, kvasni kruh negdje, onda djeca to nađu, onda se to sve skupi baci u smeće jer ne želimo jesti ništa što je kvasno. U smislu ne želimo petljati dobro i zlo u svom životu. Želimo se držati Božje riječi. I u nedjelju bi imali agape ručak. Svi skupa ovdje, kratku službu, slavljenje, poruka kratka, uskršnja možda 10 minuta i onda ćemo svi zajedno slaviti uskrs. Jer se tako uskrs na kraju krajeva dogodio. Isus je razapet, on je umro, on je pokopan, on je treći dan uskrsno. To je u skladu s pisima. I tako ćemo ovaj put proslaviti i imati jedno jako zanimljivo iskustvo. Ja vas pozivam, svi koji želite, vidjet ćete tamo sam stavio dva papira, uh, uh, pa upišite ime i prezime, svoje ime i prezime ako ste žena ili ako ste muž i ako mislite da želite da dođe vaša obitelj, napišite svoje ime i prezime i samo napišite plus 2 ili plus 3 da se zna da dolazi obitelj koliko će nas biti. Ok, tako da sad znate značenje plusa. To je jedna stvar, to je za onaj tamo tijan. A ovu nedjelju sad koja dolazi, haleluja, svi oni koji su nas gledali, danas ujutro koji su nas pratili, hoćemo ih blagosloviti. Hoće hvalati za sve one koji su pratili ovu službu, koji su slušali riječ, koji su zajedno s nama sudjelovali u slavljenju, u obožavanju Tvog imena. Mi vas blagosiljamo u Isusovom imenu. Vi koji sjedite pored svojih ekrana, neka Duh Sveti se spusti na vas, neka vas dotakne ruka Gospodnja, neka vas Bog od vaših bolesti sad, neka Bog donese utjehu i mir u vaš dom, u vašu obitelj, u vaše srce, neka šalom, bude vaša svakodnevnica. Neka šalom bude vaša rutina da u miru Božjem hodate iz dana u dan. U Isusovom imenu. Haleluja. Ako ima onih koji nas gledaju a nisu predali svoj život, Isusu sad je pravi trenutak da to napravite. Da predate svoj život Kristu i da ponavljate za mnom Isuse. Ja ti predajem svoj život. Ja te molim da mi oprostiš sve moje grijehe. Da skineš svu hipoteku moje prošlosti da me oslobodiš od svih tereta, od svih hrana, od svih iskustva iz prošlosti. Oprosti mi moj grijeh i sad te molim da me ispuniš duhom svojim svetim. Daj mi iskustvo na novog rođenja. Spasi me Bože, izbavi me Bože, ispuni me duhom svojim svetim. Daj da od današnjeg dana počnem živjeti za tebe i samo za tebe. U Isusovom imenu, amen.